Ispunjavamo obećanje. Prije 14 dana kada smo se odjavljivali, rekao sam vidimo se za 14 dana. Tih 14 dana je prošlo. Evo nas ponovno uživo u studiju za jedan televiziju u emisiji Nado koncept liječenja. Dobar vam dan ili dobra večer, kako više volite, bitno je da je dobro. Idućih 55 minuta družimo se s vama. Ovo jest kontakt emisija, što znači da se putem brojeva telefona koje ćete vrlo brzo vidjeti na ekranu, možete uključiti u program i porazgovarati s liječnicima o svojim zdravstvenim tegobama. Konkretno, govorit ćemo danas o bolesti stopala, govorit ćemo potom o neizbježnoj temi kada je Nado centar u pitanju bolesti kralježnice. Biće tu vaših pitanja, vjerujem, još poneko, ali bi bilo dobro kada se uključujete u program da imate u sebe nekakvu medicinsku dokumentaciju. Bitno je da imate prvo mišljenje, možda drugo. Ako vas zanima, kako bi moji gosti u studiju rekli, treće ili četvrto mišljenje, uključite se u program, postavite pitanje. Vašim uključenjem u program imate pravo na besplatni pregled u Nado centru, također imate jedan besplatni tretman, dakle isplati se biti uz nas idućih 55 minuta. Pozdravit ću u studiju prvi put gospodina Davora Novosela, profesora kineziologije. Dobar dan, dobra večer i dobrodošli. Dobar večer i vama, hvala lijepo kad ste me pozvali. Još vas lepše našli. Hvala vam lijepo. Pozdravljam našeg redovitog suradnika, gospodina Miroslava Buljena, primarijusa doktora. Dobar večer. Neobično mi je kad vas nema, dobrodošlica. Kako ste? Izvrsno. Kad sam ovdje, malo mi je vruće, ali to me posjeća na ljeto. Dobro, dobro. Tu smo na 30 nešto stupnjeva u proteklih dana. Pozdravljam naravno i ravnatelja Nado centra, gospodina Bernarda Nikšića. Nadu, dobro vam večer, dobar dan, kako više volite, dobrodošli. I odmah na početku ću vam dati riječ, budući ste vi Slavonac. Da, evo pozdravljam sve gledatelje vaše. Da, Slavonac, puno sam razmišljao kao i svi ovih dana i onda mislim, valjda Bog ne daje, kaže, veći križ nego što možemo nositi. Pa vjerovatno i drugi, pa i ja to više puta u životu, što kaže što te ne ubije, to te ojača. Pa ja mislim da opet slavonski narod ima taj duh da sve ovo podnese i iznese. I ono što me fascinira, to je što cijela Hrvatska je zaista skočila, moram reći, za nas Slavonce, jer mi zaista s nikim nismo, što se kaže, ni u ratu, sve poštujemo, sve volimo, sve nahranimo, tako dalje. Pa mislim da se ta jedna dobrota koju Slavonija inače zrači i koja je propatila teško prije 20 godina, mislim da se to na neki način vraća i na neki način je to lakmus papir da se vidi u stvari duh te Slavonije. Ja sam siguran i pored ovih svi voda i blata i svi nereda i granata, opet je naš duh još jači. Biće i kuća i polja i svega i mi ćemo, ako treba biti, eto i gladni i žedni, ali taj duh je naš nesalomljiv i zato sam dušom i srcem i dalje uz njih i dajemo im podršku na sve moguće načine koje možemo. I evo, kod mene su većinom zaposleni Slavonci ovdje u Zagrebu. Dakle, uvijek stojim, da ne kažem, iza svog naroda ili za svojih Slavonaca koji su zaista vrijedni, radišni, marljivi ljudi. A evo, ovakve stvari naprosto nas testiraju, očito neki naš duh. I ja sam siguran da ćemo mi opet pobijediti. Uljevate optimizam, slušam vas i ja se priključujem gospodinu Bernardu Nikšiću. Svima vama koji ste ugroženi, želim vam da vam patnja što prije prođe i želim vam samo svako dobro. Vraćamo se priči oko Nado centra. Primarius Buljan, o čemu ćemo razgovarati večeras? Pa večeras smo uzeli neku tematsku storiju, da tako velim. Razgovarat ćemo o stopalima, odnosno više o ravnom stopalu, iako je centar naših interesa kralježnica. A htjeli smo pokazati našim gledateljima povezanost svih dijelova tijela, kako utječu jedne na druge i kako najudaljenije dio tijela izaziva degenerativne promjene, a i bolne sindrome u području same kralježnice. Uh-huh. Mogu ja još nešto nadodati? Naravno. Kad ste o Slavoniji pričali? Naravno. Ja po prezimenu nisam Slavonac. Rodio sam se u Zagrebu, ali sam živio 11 godina u Slavonskom Brodu. I pun mi je Brod rođaka i kumova. Ja se osjećam sa svima njima i najrađe bi bio s njima. U ovom trenutku. Moj pozdrav svima. Hvala vam lijepa. Dok vi malo popijete čašu vode i dok malo dođete sebi, vidim da vrlo emotivno proživljavate sve ovo. Gospodine Novosel, za vas upit. Donijeli ste ovo na stol. Režija, koja kamera može? Donijeli ste ovo na stol, ali nije mi jasno, baš vidim tu i dječje brojeve, ali vidim nešto i veće brojeve. Čemu se zapravo radi? Što je ovo? Dakle, ovako. To je jedan koncept jedne tvrtke s Novog Zelanda, koja se zove Food Science International.
proizvodi, proizvod se dakle, zove form totik, što bi ga u prevodu mogli reći, nastalo je od riječi složenice grijanje i forme. Dakle, to je proizvod koji koristimo kao dodatak obući i dodatak stopalu. Smijem se nadovezati na riječi gospodina doktora. Stopalo koje je vrlo udaljeno od da najudaljenije od tijela, a zapravo uzrokujem razno raznih teškoća i degenerativnih posljedica koje trpimo. Ovaj proizvod uz odgovarajuću terapiju i stručnu analizu cijelog sustava može jako, jako puno pomoći u liječenju svih problema koje je malo prije gospodin doktor naveo. Gospodin Novosel, kako mi može konkretno ovo pomoći? Konkretno može pomoći s tim što stabilnost, poravnanje i amortizacija stopala su određene stvari vrlo bitne za funkcionalnost mišićno-koštanog sustava. Dakle, naše stopalo nije predviđeno za hodanje po ravnoj tvrdoj podlozi, a naša obuća ne odgovara potrebama našeg stopala. I konstantno se zapravo stopalo je napravljeno davno evolucijski za hodanje po neravnoj, neravnomjernoj, tvrdoj, zemljanoj, kamenitoj podlozi na kojoj funkcionira potpuno, služit će se svim svojim anatomskim, odnosno fiziološkim karakteristikama. Što nije slučaj u našoj dnevnoj situaciji u kojoj smo izuzetno aktivni, a koristimo sve ono što nam otežava kretanje, odnosno funkcionalnost mišićno-koštanog sustava. Ovaj program u suradnji sa stručnjacima, jako mi je drago, zahvaljujem se gospodinu Nikšiću koji me pozvao u emisiju, u stručnjacima i liječnicima koji znaju postaviti dijagnozu, njegovim stručnjacima koji, fizioterapeutima koji znaju primijeniti terapiju vezanu uz liječenje i pomoć pacijentima, time se postižu izuzetni, izuzetni rezultati. Niste bili ovdje u emisiji prije jedno, primarius Buljan, vi ćete se toga sjetiti, prije jedno 3-4 emisije smo razgovarali, dotakli smo se malo priče oko ravnih stopala, a onda sam ja ispričao jednu priču iz djetinjstva, kako me je moja baka tjerala da bocu non stop vrtim pod nogama. Je li to dobro? Jako dobro. Tenis, loptica, bilo što što može pomoći u opuštanju stopala nakon radnog dana. To je prirodni način, odnosno jedna izuzetna masaža i svakako koju preporučamo. Nisam siguran imamo li gledateljicu pokraj telefona, ne znam je li bila dovoljno strpljiva. Režija, ako imamo, možemo napraviti jedan... A, tu ste, dobar večer. Dobar večer, evo ja sam strpljivo čekala i konačno dobila. Hvala lijepa. Gledajte, danas baš vidim da nema doktora Buljata koji je mene operirao, ali i drugi će mi znati valjda odgovoriti. Ovako, ja ću pokušati biti kratka jer je kompliciran moj slučaj. Ja sam prije 18 godina pala sa 3,5 metra i doslovce se rasprsnuo TH12 ispod mene. U traumi me je doktor Buljat operirao, trebalo je vršak tog pršljena da mi se u moždinu ne zabi skinut i hvala Bogu to je uspjelo i Varaždinske Toplice, levo desno. Ja sam se dobro oporavljala. Nakon godinu dana sam ponovo išla na operaciju na neke šarafe kaj su mi metnuli i sve je bilo izvrsno, ajmo reći, 4 godine. I onda na jedan put neke se u mom organizmu počelo dešavati. Jer gledajte, ja sam bila normalna osoba, bavila sam se sportom i sve, ne znam kako bi vam rekla. To je nastala meni osteoporoza, ali ovo što slijedi posle nije normalno za moje godine. Ja sam imala 53 godine, ne znam kako bi vam rekla, cijeli život se sportom bavila, no, normalna je osoba. I gledajte sad, ne, stalno nekakve temperature, pa simo tamo da vam sad tu priču dugu, koje su vjerovatno učinile to što je slijedilo. I jedno tak sam ja 6 godina, ajde, pritom sam se još dosta ravno držala da bi ovaj... U ležećem položaju prije 6 godina, 6-7, dobro, ja strahovitu bol i jedan pršljen dole počeli su pucat. I sada vam ne duljim, to je bilo nešto prestrašno. Meni je pršljen za pršljen, kako se već oni, el ova, el. Mislim, ja sam prošla normalno i traumu i ovo, imala luđačke bolove. To je bilo nešto prestrašno. Meni više nije trebala ni ova... Ja sam znala da sam pukala. Dobro, sad da vam ne duljim. 2 put sam posle toga operirana, ovaj doktor Perović mislim, on me spasio od nesnosnih bolova. Molim i vas. Ovaj, i gledajte, sad se dešava. Pitanje, sad ću pitanje, prosim vas, pitanje, konkretno pitanje. Nagl...
Gospođo, konkretno pitanje, detalje u ordinaciji. Mene u 4 godine nastala velika kifoza. Imam jake bolove, statika se totalno poremetila. Unatoč kaj sam ja, mislim, ne mogu reći da sam, nisam niš poduzimala, daleko od toga. Ali to je katastrofa, gospođo, ja sam sad na štakama. Gospođo, prosim vas lijepa, gledajte, imam gospođo, prosim vas lijepa, prekidam vas. Ali uopće, ne mogu se rekao da sam nekakva bakica, ja vitala sam, radim. Gospođo, prekidam vas ovoga trenutka. Javljaju mi iz režije da imamo još gledatelja pokraj telefona. Molim vas, konkretni budite, postavite konkretno pitanje. Cijelu vašu dijagnozu potrebalo bi nam još 15 minuta kako ste krenuli. Šalim se, to ćete reći sutra u NADO centru. Idemo čuti što primarius kaže. Komentar. Pa, gospođa rekla da je već prije 12 godina imala kompresivni prelom TH2 usled osteoporoze. Sad, kako je, ako sam ja dobro razumio, ima i nadalje kompresivne prelome sljedećih kralježaka. Dakle, kod nje je osteoporoza dosta uznapredovala. Uh-huh. Ona je bila operirana, vjerovatno još uvijek ima vijke usled osteoporoze i ti su vici vjerovatno već postali malo labaviji. Dobiva kifozu, znači sve više se naginje natrijer jer su kralježci klinasto oblikovani i vuku tijelo prema naprijed. Za nju je nošenje jedne ortoze koja može držati uspravno. Uh-huh. Jel? Nema tu više puno vježbi, a nažalost u ovakvim slučajima više i nema prave adekvatne terapije osteoporoze ili osteoporoza i nastaje godinama, a i liječi se godinama. Jasno. Imali smo dobar primjer gospođe koja se uključila u program. Za vas koji se želite uključiti, vidjet ćete brojeve telefona na ekranu. Molim vas lijepa, samo budite malo kraći u izlaganju. Ima dosta gledatelja koji čekaju, koji također žele dobiti svoj besplatni tretman i pregled u NADO centru. Režija, ovog trenutka vas molim, dok čekamo sljedeća uključenja, dajte mi ovaj prvi slajd koji ste pripremili. Molit ću vas da prokomentirate, da vidimo što nam je zapravo, o čemu se zapravo ovdje radi. Stopalo, rekli smo, tema je današnje emisije, večerašnje stopalo. Prije nego počnem ja sa tumačenjem ove slike, ovih dijapozitiva, jel, htio bih nešto reći o koristim priliku. Ja sam to ovdje rekao prije jedno pola godine, ali da ljudi ne zaborave. Ovdje govorimo o ortopedskim ulošcima. Asocijacija je da ortopedija se bavi ravnim stopalima. Uh-huh. To je možda neko indijansko pleme, ravno stopalo. Postoje crne noge, ali i ravno stopalo, da li postoji ne. Ili bi onda izraz ortopedija bio izraz od grčkoga ortos i pes pedis latinskoga ortopedija. Međutim, ortopedija se sastoji od dvije grčke riječi, od koje je jedna ortos, uspravan, a drugo je pais, paidos, dijete. Jedina poveznica između stvarnog značenja i ovoga asocijativnog značenja je da je temeljni uvjet da bi dijete bilo ravno je pravilan i funkcionalan razvoj stopala. Stopalo je kompliciran dio ljudskog tijela i za razliku od svih... Tko bi rekao, nikad ne razmišljamo o tome. Sad ću reći. A nikad ne razmišljamo o tome. Sad ću vam ja svašta ispričati o tome. Jel, dok se, dobro, doći ćemo i do toga. Hoću reći, sva stvorenja na zemlji hodaju na 4 noge. Osim bića, to je čovjek koji stoji na 2 noge. Interes ostalih stvorenja je horizontalna sa zemljinom površinom. Dok čovjek visoko diže glavu, gleda u nebo, hoće razotkriti malo i tajne neba i svemirske tajne. Ali sila teža djeluje i na četveronošce i na čovjeka. Pogotovo djeluje na stopalo, ako je to stopalo, ako stojimo na jednoj nogi ili kad hodamo. Sila teža djeluje, dakle, zaključak je da to stopalo mora biti, da ne velim anatomski ili arhitektonski stabilno, ali mora biti i funkcionalno elastično. Uh-huh. Stopalo, rekao sam da je komplicirani lob. Ono se sastoji od 26 kostiju, koliko se to može i Bernardovu sliku, koliko se to može vidjeti, 26 pravih kostiju i 2 su ovdje male kosti na kojima u stvari stojimo, 2 sezamske kosti koje su stalne, jel? I one, znači, ima 28 kostiju. Budući da je to složena struktura, ona je povezana sa brojnim ligamentima. Ti ligamenti, zajedno sa mišićima, osiguravaju nam stabilnost svoda, a u oblikovanju ovih svodova stopala su dijelovi i mišići potkoljenice. Dakle, nije samo stopalo u cijeloj toj igri da bi se metla ova strana. Stopalo je dio tijela koji najbrže raste. To isto niko ne zamjećuje. Jel? I antropološka mjerenja kažu da dijete sa 18 mjeseci ima polovinu dužine stopala koje će imati kao odrastao čovjek. Jel? Da se svašta naučiti od vas. A stopalo se opet razvija, da tako velim, budući da nam je to značajka uspravnog hoda, već u 4. mjesecu trudnoće imate pupoljke koje označavaju nogu.
Nakon 4 tjedna već imate oblikovano stopalo. Dakle, to je najranije, prije srca, već se stopalo oblikuje. Što je ono bitno uopće za stopalo kao takvo? Bitno je da ono ima svoje, velim, arhitektonske lukove. Sada se mogu vratiti natrag oni dijapozitivi, bilo bi zgodno da ja to objasnim, ali mogu reći, evo, ako možete prvo zoomirati ovo. Teško je reći što je pravilno, a što je nepravilno stopalo. Ako se vidi... Otvorili ste mi pitanje. Evo ga, sad nešto se ipak malo bolje vidi. Ovdje vidite 3 tipa stopala koje su uobičajena u svijetu. Vidite da dužina palca i drugog prsta je različita na ove 3 sheme. Ovdje je palac, drugi prst dulji od palca. To je takozvano grčko stopalo. Ovdje prsti idu lijepo, sukladno jedno slijedi drugog ko braća Daltoni. I to je takozvano egipatsko stopalo. I imate ovo stopalo gdje su svi prsti gotovo jednaki. Zapravo želite reći da egipatsko stopalo je ono koje je dobro? Pa to su ljudi nazvali zbog Nefertite i tako. Dobro, sviđali dobro. Se, mislim. E sad, što je nama važno? Nama nije važno sada da li je stopalo ovako i onako. Kako mi ocjenujemo da je stopalo pravilno? Molim sad da se može opet... Ajmo vidjeti filaž ako možemo pogledati. Pa ćemo malo prokomentirati da vidimo zapravo... Evo, ovdje vidimo 3 uporišne točke sa lijeve strane ekrana na kojima se stopalo oslanja na podlogu i gdje se prenaša težina tijela. Ne tako brzo, može se vratiti. Dakle, stopalo se, čovjek se i težina tijela prenaša preko pete, preko ove kosti od palca dole i maloga prsta. I to u odnosu 3:2:1. Ako imate 60 kila... Egipatsko stopalo na ekranu smo vidjeli upravo. Da. Malo prebrzo ovo sad. 8 sekundi imate. Da. Dobro. E sad hoću reći, tako se prenaša. Dakle, ako imate 60 kila, 30 kila ide na petu, 20 kila ide na palac kila, a 10 kila ide na prst. Čekajte, idemo iz početka. Dosta ste informacije već dali. Idemo iz početka lagano upamtiti. Koliko ste rekli da kilograma ide na petu? Trećina težine. Tri dijela težine. Ako imate 60 kila, 10 je... 3 puta 10 je 30. 30. Ostatak? Na palac ide... Na palac? Na kost palca, na ove 2 male kosti. Dobro. Ide 20 kila. Dobro. I jedna ide 10 kila na mali prst. Ma dajte. Sve smo tako učili. Imamo gledateljicu pokraj programa. Halo, dobro večer. Oprostite što ste čekali, izvolite. Sve je u redu. Zanima me da li Nado se centar bavi artritisom, odnosno problemima zglobova u dijagnozi artritisa. Primarius Buljan će vam odgovoriti odmah. Dapače, sad slučajno s nama nije naš reumatolog, Primarius Krapac, koji je upravo reumatolog, specijaliziran za takve stvari. Iako i profesor Buljat i ja znamo nešto o tom. Mi rješavamo, inače, dakle, samo još da dopunim Primariusa, znači rješavamo metodama elektroakupunkture, akupunkture koja se pokazala vrlo učinkovita. Naravno da treba provesti 10 tretmana, a to tek negdje oko 5.-6. se počnu osjetiti rezultati poboljšanja. Jel? I obično je dovoljno 1 put godišnje. Mi imamo često pacijente koji par godina ne moraju ići kad su prošli taj tretman. Pričamo za reumatoidni artritis. Jel? Isto tako imamo hiro laser, možemo brzo recimo smiriti bol. To je dubinski jedan laser. Jednom ćemo emisiju napraviti samo o tome. I uvijek govorimo o toj prehrani, dakle, koja je vrlo važna kod ljudi koji imaju reumatoidni artritis, jer je to ipak bolest zakiseljenosti organizma. Dakle, ljudi koji žive na sirovoj hrani nemaju reumatoidni artritis. Gospođo, jeste li tu još uvijek? Gospođo? Ne, gospođa je otišla. Molim režiju ovoga trenutka, ako možemo pogledati onaj mali filmić koji ste nam pripremili, molim vas lijepo da budete, da zorno gledate idućih 5-6 minuta o čemu se radi, a onda ćemo razgovor u studiju nastaviti dalje. Režija. In my whole medical life, I was always specializing in treatments for the muscles and the bones and the joints, musculoskeletal medicine, and also sports medicine for the athletes. And in particular, I've been very interested in how we can improve how efficiently the body's working so that people are free from pain, enjoying their life more by being active and comfortable. One of the things I did was to make this
type of footorthotic therapy device called Formthotix. The way this came to be was in about 1980, I used to be very active running marathons and training a lot for running. And I developed pain in my Achilles tendon in my left foot. And this was going on for 3 or 4 months, getting worse and worse and worse and worse. And at the time, no therapies or medical specialists or therapists that I knew had very much ability to fix this kind of thing, unless they told you, you have to stop doing your activity, right? So the treatment was mostly saying, stop doing activity. And of course, if you're wanting to do sport and run marathons and make a better time, you know if you stop your activity, you're gonna lose your fitness and you're gonna not achieve your goal. So I just kept running. Then I had been reading in the magazines and books about this American idea of the foot orthotics. So I decided to try it. Yeah, this was unusual result. I made these customized insoles, put in my running shoes, went for a run with my friend on a Saturday, and we ran, and as we're running along, I kept thinking, you know, my Achilles tendon's not hurting. And we ran about 15 to 20 kilometers, and after I thought, oh, I think actually my Achilles tendon doesn't hurt. Maybe tomorrow it's going to be very bad. But, like a miracle, I never, ever in my whole life since 1980 ever had a pain in this again. When I started to approach this, I said, look, I want to be able to do this on the body. And I want to make easily adjustment of it. So when I examine the person, put it, reassess how good they're walking, how is their balance, how they comfort, how they can go for a walk and come back and say, now I feel better, or does it need some change? Because treating the musculoskeletal medicine is art. You have to very closely observe, you have to very closely listen, you have to feel, you have to use the eyes, the ears, the hands, and the brain. The feet are the foundation of the body. If your house is built on an unstable foundation, won't you have trouble with the house? And in a modern environment, which is all like pavement, flat, it's not a surface which is friendly for the foot. So the foot has to force itself to an unnatural position in order to try to accommodate our modern surfaces. When you walk, you move your arms, your neck muscles are. So when we're walking, moving, the whole body is involved, right? If the feet and legs have to function badly because they're trying to match up to an unnatural surface, this bad function puts extra load and stress throughout the body. And then the part which is the least able to withstand this, like a weak link of a chain, the pain will occur where the part is weaker. This orthotic therapy is using this model of sending a picture. And they make this thing, and they make a big fuss and big expense and say, oh, this is so high technology, this is made in a special place, and they charge much money for this, and actually it's an illusion. The idea of the Formthotix was, they make a design, which we make by taking the material and actually using a milling process. So where the material is thin, we cut this material away. Where it is thicker, we left it thicker. The other products that are insoles that you buy for shoes, they're made from a process where you take a thick piece of material, you heat it very, very, very hot, and then you put it in a big press with a shape and you squeeze it. So where it is thin, it is very, very hard. Where it is thicker, it is softer. So you cannot reheat this and change the shape to fit the individual foot. And every foot is different.
the idea with the Fontarek was by making this milling process, which is no other insole made like that, we can put it to the shoe, reheat it, put your foot into the shoe, and precisely capture the shape of your foot and integrate it to the shoe. They invited us to come today. My friend who's the distributor for the product here, he said this is a very successful, very good therapy center for the children with the musculoskeletal problems and scoliosis. And they started to use the Fontarek as part of the therapy in combination with the other therapies. Mi u Nada centru počeli smo koristiti Fortotix i pokazali su se jako dobrim i izvrsnim. Pored toga što imaju svoju vrhunsku amortizaciju i fleksibilnost, možemo reći da imaju jako dobru potporu, udobnost, stabilnost pri hodu i pri držanju. Posebno zadovoljstvo nam je kada nam djeca kažu koja se bave posebno većim tjelesnim aktivnostima, fizičkim znači naporima, da nemaju nikakve bolove ni u koljenu, ni u gležnju, pa čak ni u kuku i križima koje se često zna dešavati, jer djeca koja nama dolaze u centar žale se na spuštena stopala, petni trn, problemi sa rotacijom, unutarnjom rotacijom potkoljenice, bolovima u koljenima, meniscima itd. Mislim da ovaj novi sustav ovih novih uložaka, nove generacije su dobri baš zbog toga što možemo kontrolirati i na neki način tu djecu rastu i razvoju. U jednostavnih 6 koraka možemo ispitati koji uložak najviše odgovara. Kroz 6 testova iza toga prilagodbe možemo ih potpuno individualno prilagoditi svakom djetetu. Tako da su ti uložci zapravo dobri ne samo za prve korake, nego mogu reći i za udoban život uopće kod starih ljudi koji imaju nekakve probleme tipa dijabetičko stopalo, problemi sa stopalima kod reumatoidnog artritisa ili nekakve druge smetnje tipa petnog trna ili ljudi koji puno stoje na nogama imaju i druge smetnje, ali Fortotix to uspješno rješava. Mislim da vam je po zadnjem kadru jasno gdje ste i što gledate. Z1 televizija, Nado, koncept liječenja emisija. U studiju sjedi gospodin Davor Novosel, profesor kineziologije, potom gospodin Miroslav Buljan, primarius, i Bernard Nikšić, Nado, ravnatelj Nado centra. Gospodin Novosel, što smo gledali sad i o kom je liječniku riječ zapravo? Da, bili smo prošli tjedan, 8 dana u Hrvatskoj, Sloveniji, blizu mađarske granice. Dr. Charlie Bycroft je stručnjak za sportsku medicinu iz Novog Zelanda, osnivač tvrtke Food Science International i tvorac proizvoda o kojem je reč, dakle Fortotix proizvoda, koji je 40 godina svoje praksi života posvetio razvoju dotičnog proizvoda. Imali smo nekoliko seminara u kojima educiramo liječnike, stručnjake, fizioterapeute o načinu i terapiji koji su vrlo, vrlo korisno, dakle se food ortotic terapiji, jednom načinu primjene pristupa u korištenju dotičnih proizvoda. Bili smo naravno i u Nado centru, gdje je gospodin zajedno sa stručnjacima iz Nado centra, gospođom Antoanetom Maričić, jesam dobro rekao, koja postiže izuzetne rezultate sa djecom, sa odraslim osobama, koristeći food ortotic terapiju i primjenjuje dotičan proizvod. Zahvaljujemo se na gostoprimstvu. Konstantno doktor zove, pita kako ste, gdje ste i rekao je neki dan da ćemo svakako opet doći, ako Bog da, odmah nakon ove emisije. Recite mi, zašto se ja trebam odlučiti baš za ovo? To se ne odlučujete vi, gospodine, to mora pomoći stručnjak. Ali zašto baš za ova stopala? Zašto baš za ova stopala? Ne za ova, nego svako stopalo ima svoje specifičnosti. Da li znate da po otisku prsta i po hodu se može čovjek identificirati da su svi drugačiji? Znači da funkcionalnost mišljeno-koštvenog sustava i način hodanja interpretira, zapravo manifestira sve odlike vašeg funkcionalnosti vašeg tijela. A da biste iskoristili mogućnosti i da biste pomogli na jedan vrlo kvalitetan način i da terapija korištenja uložaka može krenuti onog trenutka kada vam je potrebno, bez puno navikavanja,
ovisno o potrebi, o obući i vašim fizičkim karakteristikama, odabere se odgovarajući model koji prije svega mora stati u obuću, ali mora vam tome pomoći fizioterapeut ili liječnik, da pači liječnik sa svojom dijagnozom, nakon čega kreće terapija. Isključivo to... nabavamo u NADO centru? Pa jedan od naših značajnih suradnika je svakako NADO centar, pa zato smo i tu, na tome zahvaljujem. Da, sam radosan... da podsjetim, pitao zašto baš ovi ulošci, koja je razlika između ovih koja je razlika i drugih? Između ovih uložaka i drugih, to sam vas pitao. Zašto baš pristup liječenju pomoću homeotetik uložaka kreće sa terapijom koja je zahvaljujući specifičnosti materijala, materijali se griju prije upotrebe, na taj način se potpuno prilagođavaju stopalu i obući. I s obzirom na tvrdoću koju vi sad ispitujete dodirom, s obzirom na određene probleme koje čovjek ima, koristi se ovaj program koji se, još jednom ponavljam, može tretirati, odnosno koristiti terapija od samog početka nošenja. Od koga materijala su? To su poliuretanske pjene. 40 godina je... Da, čuo sam da ste rekli da je 40 godina liječnik radio na tom. Liječnik je, to je ovako, postoji oko 50 različitih proizvoda. Mi ih na lageru, ako tako smijem reći, imamo desetak, jer bi 40-50 svakoga zbunilo, pa i one najstručnije, to je prevelika širina. Ali osnovne modele od najmekšeg proizvoda u našem katalogu, koji vam, gospodine, poklanjam, izvolite, hvala, sa gradacijom od 60-ak nekih stupnjeva, vrlo, vrlo mekanog za, malo prije ste spomenuli, artritičare, dijabetičare, osobe koje imaju izuzetno bolna stopala, do najtvrđeg proizvoda od gradacije 160, velika je razlika i naravno da će stručnjak koji na nivou i osobljenom na stupanj ozljeda i određenih dijagnoza može utvrditi, a zajedno sa pacijentom, i to je strašno važno, dakle, ne dolazi na kućnu adresu nakon što ga je određeni stručnjak razvio, već sa observacijom i sa dijagnozom, u suradnji sa pacijentom se odabere materijal koji odgovara. Sve ovo lijepo što ste vi izgovorili, ja ovo fino čitam, jest da me vid nešto lošije služi kako godine čine svoje, ali ne vidih cijenu. Budete ljubazni, gledajte li to očekuju. Da, naravno. Cijena, koliko ja znam, zajedno sa prvom terapijom koja uključuje observaciju, određena mjerenja, NADO centar raspolaže s određenom izuzetnom funkcionalnom tehnikom, meni se čini da je između 400 i 500 kuna, gospodin. Tako je, ovisno o modelu. Ovisno o modelu, tako je. Možda sljedeća gledateljica koja se uključi u program ima potrebu baš za ovim i možda sljedeća gledateljica baš dobije pregled i možda sljedeća gledateljica ima problem sa stopalima. Ja bih volio da je zdrava, ali ona će se sad uključiti u program. Dobro večer. Dobro večer, lijep pozdrav svima u studiju. Evo, ja ne znam, na žalost ili na sreću, nemam problema sa stopalima, nadam se. Onda je to ali sreću. Imam problema sa lumbalnim dijelom kralježnice i bolovima u njoj. Mislim da je to možda najviše pitanje za gospodina Nikšića. S obzirom da zovem iz Crikvenice, onda je centar NADO u Rijeci, evo, nama dosta blizu. Evo, danas sam imao dvoje vaših sugrađana iz Crikvenice. Jedna je na završetku terapije, jako je zadovoljna, a jedna je došla tek da je pomognemo. Kažu, oj, bar da smo znali pa smo mogli se zajedno povesti. Znate konkretno pitanje za gospodina? Evo ovako, pitanje je, znači, ja od 12. mjeseca trpim stalnu bol u donjem dijelu kralježnice. Najviše osjećam bol po noći, znači svako okretanje u krevetu bol me budi. Prije par dana napravila sam rendgenski pregled i pokazano je da imam suženi prostor između L5 i S1 i također imam sklerozaciju subhondralne kosti te rubne osteofite. Hvala vam lijepo na uključenju. Da li po vašem mišljenju bi neki pregled... Pa evo, vi dobivate i pregled i terapiju, a vidjet ćemo koju kad dođete, jel, u Rijeku. Ja sam tamo četvrtkom. Obično ako baš mene hoćete ili fizioterapeuti. Ja? Hvala pa ćete se tamo javiti. Pravimo trenutak samo pauzu jer gledateljica već dugo čeka, javljaju mi. Dobra večer. Halo. U programu ste, izvolite. Ovako, htjela bi biti kratka da vas predugo ne zadržavam.
Liječim se od reumatoidnog artritisa na rebru kod profesorice Cike sve 20 godina. I sad bi trebala, zapravo mi je preporučena operacija stopala, imam velikih problema sa stopalima. Međutim, ja se održavam terapijama i nošenjem uložaka koje sam do sad davala, znate, ono, otisak se da, pa samo mislim da to ni slučajno nisu kvalitetni ulošci kakve vi preporučate. Pa bi lijepo mola, da li ja mogu to kod vas onda doći i nabaviti takve uloške. Bravo, uključenjem u program već ste dobili pregled, već ste dobili jedan tretman. Gospodine Novosel, ko ćete vi odgovoriti ili? Pa mislim da je gospodin doktor tu pozvan. Primarius Buljan. Pa ne, gospođa pita da može dobiti pregled. Pregled u svakom slučaju može dobiti uloške. Jel? S obzirom da se javila, ima i besplatan pregled, pa će imati popust kod izrade uložaka ovakvi koji idu ovdje. Htio sam nešto reći, gospođa je odrasla osoba. Reumatoidni artritis je jedan od općih bolesti koji stvara probleme u stopalu. Jel? Uz njega ide i oni ulozi, gih takozvani, koji dovodi do toga. Ovi ulošci, vidite da ima ražetni materijala. U dobi u kojoj gospođa, podloga mora biti mekana. I mora se opterećenje prenesti na ona mjesta koja sa mjesta do koje su jako opterećena na manja mjesta. Mene ne zanimaju ovdje dizajn uložaka. Ne zanima me proizvodnja uložaka. Koga to zanima? Zanima samo da pomoć. Mene zanima funkcija, odnosno definitivni rezultat. Uložak svaki, pa tako i ovaj. On mora biti individualan. Dakle, radi se prema određenoj osobi. Mora biti stabilan. Dakle, ne smije mijenjati svoju ulogu i mora biti dostupan korekciji. Dakle, doradi. Mm-hmm. Jel? U ovim ulošcima ste vidjeli da nigdje nema metatarzalnog jastučića. Taj se naknadno dorađuje. Tako se i dorađuju klinovi. Ovisi kut peta gleda. U varus ili valgus, tako suprinacioni pronacijski klinovi. Zato je ovaj uložak. Prije sljedećeg uključenja, znači li to da ja primjerice odem u prodavaonicu, ne bi trebalo samo inicijativno kupovati uložak? Ne, nikako. To je gotovo da serijski proizvod koji ne odgovara vašem stopalu. Mm-hmm. Nego je tipski rađen broj 41, broj 42, broj 43. Metno se otprilike, visina se odredi ovih lukova. El, ovoga luka s metatarzalnim jastučićem, ali to nije uložak prema vašem stopalu. Zapravo bi uložak sebi mora biti individualan. Mogao bih si napraviti problem, ili tako? Neka bude statičko opterećenje drugačije raspoređeno nego što vama odgovara, doće veći problemi nego što ste imali jasno, do sada. Jasno. Primarius Buljan, sjećate se prošle emisije prije 14 dana i moje priče o tomu kako na placu pitaju za vas? I dalje me pitaju za vas dokaz, i dokaz je i sljedeće uključenje. Do duše nije gledateljica, ali jest gledatelj. Dobar večer. S place. Halo. Dobar dan. Dobar večer. Dobar večer. Pitanje Ivan Komadina za Primariusa Buljana. Izvolite. Zvolite. Recite. Dobro večer, Ivan Komadina. Ja imam problema da mi se stopalo iskrivljuje prema vani, naročito lijevo, i imam i problema sa kralježnicom. Detalje ćete reći već sutra u NADO centru. Ostavite vaše podatke u režiji, to podrazumijeva broj telefona, ime i prezime. Sutra ćete se javiti u NADO centar. Liječnik vam ne može nešto pretjerano odgovoriti osim samo općenito. Primarius Buljan. Da, opis od stopalo se mrti na van je preširok i prevelik. Da. Svašta može dovesti do toga, od krive pete do palca koji ide u krivo. Tako da, velim, gospodin mi nije baš opisao šta ga smeta. Mm-hmm. Brojeve telefona ćete vrlo brzo vidjeti na ekranu. S vama smo još 15 minuta. Iskoristite tu prigodu, uključite se, pitajte. Gospodin Nikšić Nado žarko želi pokazati knjigu koja mu stoji u rukama već dobri 15 minuta. Vratimo priču na stopalo, okrenite knjigu gospodine Nikšić Nado da vidimo o čemu se radi zapravo. Mislim, ja sam ovo džepno izdanje već nas vidim. Jer su rekli da ponesem i ja poneo. I rekao je sad neću sad da to ne ispadne. Ja ću ovaj put biti stalak, pa onda, a primarijuš će malo objašnjati koliko tu ima kosti. Dobro. Jer je bilo riječ da pokažemo koliko to ima kosti i kako je to u stvari kompliciran sistem. Rekli smo da je stopalo jako složeno i da ima u sebi 26 pravi kostiju. To su ove koje vidite ovdje na slici i dvije kosti koje se ovdje ne vide, ali se vide evo ovdje. To su ove dvije kosti sezamske takozvane koje su stalne i prisutne su kod svakog čovjeka i u svakom stopalu. Kad gledamo ovo, moramo pojednostaviti sve što se tiče stopala. Zato smo rekli tri uporišne točke, jer kad bi računali opterećenje svake kosti posebno, otišli bi predaleko. U
šta ja znam, u politici kad nešto ne možete osvojiti, veli se divide et impera, podijeli pa vladaj. A mi, recimo, ne samo u ortopediji, nego u znanosti, pogotovo u biologiji, imamo izraz solve et coagula. Razriješi, razdvoji na masu dijelova, pa ponovo onda složi. Tako da zakonitost jednog dijela prenašamo na drugi i dolazimo do zakona. E, moj dragi primarius Buljan, sad mi je jasno zašto je gužva kod vas. Pokraj toga što govorite, što imate znanje, pokraj toga ste i dobar šaljivčija, a i umijete zabaviti gledateljice i gledatelje. Dobro večer, u programu ste. Halo. Halo. U programu ste, gospodine, izvolite. Dobro večer. Poštovanje. Lijep pozdrav svima. Ma interesira me, pitao bi doktora, kad bi mogla doći, imam problema sa stopalom kad hodam zateženi tetivu na peti i na palcu, prstu, tako da ima jako veliki poteškoća pri hodanju. Ostavite vaše podatke u režiju, broj telefona, sutra se javite na docentru, uključenjem u program već ste dobili besplatni pregled i jedan tretman. Primarius Buljan, na što ovo upućuje? Pa ovo sam gospodine rekao tetiva, da li tu imamo jahilovu tetivu koja se hvata ovdje na petu, a imamo jednu aponeurozu koju ljudi smatraju tetivom, koja se hvata ovdje na vrh petne kosti i izaziva kod opterećenja stvaranje takvog trna. Mm-hmm. I svi vele imam trn na peti i taj trn na peti me boli. Međutim, trn ne boli. 40% ljudi ima taj trn i trn ne boli. Boli ta tetiva, aponeuroza koja se hvata na njega. Jer stopalo apsorbira pritisak i sile podloge čak 200 do 300 puta od težine tijela. I ta aponeuroza koja se ne rasteže, malo ima, 1,7% se ona može rastegnuti, ona stalno je nategnuta i dobiva karakteristike upale. Dolazi do otoka tkiva, do krvarenja, pa čeka i do pucanja i do kalcifikacija. Prema tome, treba korigirati stopalo, rasteretiti tu tetivu s ovim ulošcima ili vidjet ćemo s kakvima da li treba. Operacije su jako rijetke i jako neki ljudi i rade operacije toga. Imamo gledateljicu pokraj telefona. Dobar večer. Dobar večer. Imate pitanje za vašu kćer, ili tako? O vašoj kćeri. Da, imam. Izvolite. Djevojčicu 12 godina staru, kojoj je dijagnosticiran reaktivni artritis. Svi nalazi koji su napravljeni su uredni. Međutim, ona ne može hodati, bole ju pete, bole ju prsti, svaki dan negdje drugdje. Bol šeta po stopalu, u oba dva stopala. Liječila se ibuprofenom i to je to. Ostavite vaše podatke, molim vas, u režiji. Nekakav komentar, primarius Buljan? Pa simptomatologija i upućuje na jednu opću sistemsku bolest. Ne samo na statičku, nego na baš opću sistemsku koja se i često javlja sa bolovima na okrecima tetiva uz samu kost. Treba pogledati i statiku. Zašto? Jer gledajte zašto se bolovi javljaju na hvatištu tetive. Gore ovaj mišić potkoljenice, on je velik. Mm-hmm. Kad se sužava prema dolje, postaje sve uži i uži. To vam je ko vodovodna cijev. Gore di široko, rijeka je spora, a dole prema klisuri struja je brza. Tako da su opterećenja na hvatištima tetive, dakle koja je puno uža, velika. Dakle, može biti statička smetnja, a zaista može biti i ovo što je gospođa veli da su nalazi negativni u skoro, neću reći sad baš previši postotak, ali oko 30% nalaza kod reumatoidnog artritisa su negativni u početku. Mm-hmm. Dakle, reuma faktori i AST i sve ono što se traži. Mm-hmm. Ali ima druge neke značajke, zglobovi, srce, bubrezi koji upućuju da li se radi o reumatoidnom artritisu ili ne. Ili se radi o bolovima rasta. Postoji li u ovoj priči oko stopala ona rečenica koju ja koristim iz emisiju bolje spriječiti nego liječiti? Dapače, to se i primjenjuje ovdje. Mi kada govorimo o ulošcima nismo rekli da imamo dvije vrste uložaka, odnosno za dvije grupe ljudi. Jedno su djeca, drugo su odrasli ljudi. Kod djece se pravi korekcija. Materijali moraju biti malo čvršći da te stokove oblikuju, a kod starijih ljudi moraju biti mekši, kod dijabetičara, pogotovo kod artrotičara i tako. Ali indikacije kod djece nisu baš tako česte i tu se malo i medicina i tehnika razlikuju.
Jer mi kod djece imamo takozvana fiziološka spuštena stopala. Recimo do 3 godine sva djeca imaju masni jastručić, hodaju ko mali medvedi, jer mame dovoze u ambulantu, šta bi se desilo toga svega. Međutim, to su fiziološka normalna stopala. Onda imate takozvana fleksibilna stopala ravna, gdje djece ne mogu kompletno povući nogu gore radi zatezanja ahilove tetive. To se sad gleda prema peti, kako je peta, u kojem položaju. Ona normalno odstupa od osovine potkljunice za 1 do 5 stupnjeva. Ako je više od toga, onda već idemo gledati korekciju sa ulošcima, sa klinovima, centraliziranjem pete. Zašto kad odemo na masažu, zašto kažu da je dobro masirati stopalo? Masaža je najstarija terapija, jedan od najprirodnijih. Zašto se fokus baca dosta na stopalo? Pa zato što je to vrlo, vrlo korisno. Pazite, vi ste me pitali za onu bocu koju vam je baka rekla. Jako malo pažnje pridajemo stopalima. Izuzetno malo. Nažalost, dovoljno je naći lijepu cipelu i estetski dio je puno, puno bitniji nego što je funkcionalni. Trebalo bi nositi obuću koja zaista odgovara potrebama. Široku, komotnu. Danas imate tenisice 250-300 grama. Prozračne su. Može se unutarnji onaj uložak postojeći maknuti. Sa jednim dodatkom ovakvog tipa to postaje izuzetno kvalitetna obuća, a ovakav uložak koji je funkcionalni mekanik konstantno masira vaše stopalo čime ga prokrvljuje i grije. I to je jedna masaža vrlo karakteristična za ovaj tip uložaka. Htjeli ste nešto dodati? Raspričali ste se, čujem krajičkom oka, gledam što radite, slušam gospodina što govori. Opet mogu o tom pričati, to me učio jedan engleski liječnik i ja sam to, da kažemo, isto proučavao. Dakle, svi završeci organa imaju svoju, da kažemo, sliku na stopalu, pa se često zna raditi masaža određenog predjela, tu svod ide recimo kralježnica i sigurno sa povremećajem svoda dolazi do poremećaja u kralježnici. Često ima neko išijas, a da to nekada se čak zamislite može preko stopala disperzijom te točke smanjiti bol na išijasu. Isto tako nije samo na stopalima da imamo refleksne zone, imamo i na dlanovima, imamo na uhu. Pa moram reći, imamo i na spolnim organima. Tamo su obrnuto. Nemam slajdove za to, ali hoću reći. Dakle, tu je isto stimulacija potrebna za jedno zdravlje čovjeku. Ali sad pričamo o stopalu. Jel? Točno. Ali ja bih volio da gospodin Daur kaže neke primjere iz života kad su se određeni problemi uspjeli rješavati samo preko uloška. Jel? Je li to moguće? Pa ovakvi postoji jedan izuzetan slučaj jednog gospodina, liječnika iz Škotske, koji je odlučio napraviti nevjerovatan poduhvat. Trčao je od Edinburga do Sahare. To je oko 70 maratona, znači nekakvih 5000 km i svaki dan praktično 2 maratona, i on je na pola situacije imao, na pola trke imao je stravičnu upalu o ahilove tetive i došao je cijeli projekt u pitanje. Izliječio ga je Double Density, jedan izuzetno kvalitetan, ono su zvali gospodina doktora, jer ga je njegov liječnik znao za tu priču Fontotiksa, Novi Zeland, sve su se uključili. Zahvaljujući tom proizvodu, završena je trka, upala se nije širila, naravno da je za to potrebna stravična volja, ali razno raznih primjera ovakvih koji su vrlo brzo riješili neke probleme zahvaljujući kvaliteti i posebnosti materijala i prilagodljivosti. Jedan moj kolega imao je strahovito saobraćajnu nesreću i velikih motoričkih problema. Napravljeni su mu ulošci, ne govorim protiv nikoga i zaista nije potrebno praviti se važan, koji su ga izuzetno bacali od traga jer je svod medijalni gdje su bila metnuta povišenja, njemu nikak nije odgovaran. To smo riješili sa klinovima i sa drugim mekšim uloškom. On je presretan bio, nije se mogao nazahvaljivati. Znači, sami materijali naravno su u tih 40 godina se razvili i pitali ste me za njih kakvi su. Postoje među nekima tajna koju znaju samo gospoda u Food Science International. Kad smo... Dobro, da ne duljim, ne treba sad priča, oprostite. Možda sam malo previše okrišao. Ne, sve u redu. Male tajne velikih majstora kuhanja. Da se poslužim tom rečenicom. Režija, pripremite mi filaž. Prije nego što vidimo filaž, molim lijepa jedno uključenje u program. I to je sve što se uključenja tiče za ovu emisiju. Dobar večer. Halo. Halo, dobar večer. Programu ste.
Da. Htjela bih samo pitati profesora, recimo, napominjem da imam oba dva kuka umjetna. Ovo proljeće mi strahovito bole stopala, jedva hodam. Eto, baš, ne znam. Do, et, vi ste upravo za nas. Da. Upravo ste za nas. Sad ne treba ići ovako daleke primjele u Škotsku, ali mi vam svakodnevno, a sad možda i gledatelji, neki gledaju, možda se jave, dolaze k nama gdje imaju problema i sa kukovima, imaju i sa kralježnicom, gdje sa sitnim korekcijama uložaka koji već imaju dobivamo pozitivne rezultate. Dakle, to je svakodnevno gotovo kod nas i ja čak velim, gledatelji vjerovatno neki gledaju, mogu se i javiti i osobno reći svoja iskustva. Hvala lijepo gledateljici. Režija kratko na filaž koji sam vas molio. Imamo vrlo malo vremena do kraja emisije. Primarius Buljan, prokomentirajte što gledamo. E, sada gledamo taj stopalo, vidimo te ligamente koji malo pojačavaju ta stopala i položaje koji mogu dovesti do oštećenja tih ligamenata. E sad ja bih htio ovdje naglasiti kod obnove tih ligamenata, položaja svega nakon šivanja kirurškog, pa nakon gipsanja, potrebno je i petu dovesti u onaj hiperkorigirani položaj, da se ligamenti što više zarastu. Ovdje je prikaz ahilove tetive koja često podliježe promjenama i upravo degeneracijama, čak i pucanjima. I potrebno je smanjiti pritisak na tu petu. On se lagano smanji povišenjem pete. Ovo su sad već patološki položaji stopala i deformacije u smislu halux valgusa, aductusa, metatarsusa. To se slabo. Ovo su lukovi normalni stopala. Vidite, A i B su luk unutarnji, medijalni dio stopala, a C je vanjski dio stopala. Bitno je naglasiti da ovaj unutarnji dio toga stopala, ovo su tri uporišne točke, ali unutarnji dio stopala bi trebao biti visok u prosjeku od 15 do 18 mm. Vanjski između 5 i 8. To su individualne razlike, zato se razlikuje ovo. Evo, ovo je sad i poprešni svod gdje vidite da stojimo na palcu, na palčanoj kosti sa dvije sezamske kosti, jel? I na peti i na pet prsti. Ovo je dječje stopalo gdje vidite to što se rekao ko mali Medo. Oda ima masni jastučić, što je normalan nalaz stopala. I tu ne treba korekcija nikakva do 3 godine. A ovo je, jel, jedan loš položaj stopala gdje imamo jako visoku petu, gdje se opterećenje sa pete prenijelo na baze metatarzalnih kostiju i koje će dovesti sigurno do onog palca koji ide unutra, što si veli jedan krivi palac valgus. Ovdje vidimo petu koja nije u centru ove smjera potkoljenice, već ide u valgus. Fiziološki je do 5 stupnjeva. Preko 5 stupnjeva je već patologija. Dobro, dva pitanja, dva vrlo kratka odgovora, jer smo na kraju, da ne probijamo termine. Da se stavimo ulogu dama koje gledaju ovaj program. Dame vole nositi visoke potpetice, 12, 15, 19. Slajdove sam ja birao, pa sam vidio tu zgodnu ovako. Rekao, mi moramo, moramo ipak to staviti, jer muškarci, a i žene vole, čak kažu sve što je ispod 10 cm, da im nije zanimljivo, ali evo, to može praviti određene probleme. Kratki odgovor, sam vrlo kratki. Radna cipela, dnevna cipela mora imati potpeticu od 3 do maksimalno 5 cm. Ovo što dame nose 15 cm, 20 cm, to nije pametno. To nije pametno. Dobro, nije pametno. Posljednje, ali je lepo. Da, posljednje pitanje, kratki odgovor. Kako znam da imam zdravo stopalo? Kako da znam kad pogledam svoje stopalo da ono je zdravo? Na sam izgled nećete vidjeti, nego ćete ga osjetiti. Dobro. Ako počnu neke bolovi, smetnje, to je već indikacija za uložak. A kad vidite deformaciju, onda je gotovo već kraj. Onda sam se već trebao javiti u nadocenju. Tako je, eto. Dobro, jasno mi je. Hvala vam lijepa. Bio je to gospodin Novosel, bio je to primarius Buljan, bio je to gospodin Bernard Nikšić Nado. Ostavljamo vas, zakazujemo druženje već za 14 dana. Znači, vidimo se u lipnju. Ako ste nas gledali od početka, to je lijepo. Ako niste, imate reprizni termin u nedjelju od 16 sati na programu Za jedan televizije. Nemam ništa više reći, osim one standardne. Želim vam puno zdravlja. Želim vam puno duševnog mira. Ja sam Dalibor Bosančić. Doviđenja.